Da li isprav, ispravno osoba radi koja trenutno samo kla, prakticira farz namaze i uzima samo farz abdesta? Ispravno, definitivno. Znači insan koji bi uzimao abdest samo po onome što je obaveza i klanjao namaze koji su mu obaveza, da li ispravno postupa? Postupa i kako. Znači, pogotovo u tim nekim počecima kada se ljudi privikavaju na određene ibadete. badete. određenom broju ljudi je teško uvezati da u toku dana pet puta abdesti, pet puta klanja, tako da u početku ljudima dati olakšicu da u abdestu uzimaju samo one osnovne, najbitnije stvari koje su obavezne u pogledu abdesta, i kada klanjaju da klanjaju samo farze da li takve osobe postupa ispravno te kako poslaniku je došao ashab koji je pitao Božiji poslanika šta nam je naređeno pa je kazao Božji poslanik naređeno nam je pet namaza farz namaza u toku dana pa šta nam je još naređeno Naređen nam je post i tako dalje pa je poslanik ali se selam taj čovjek je rekao o, ja ću to izvršavati i neću na to ništa dodavati misleći da će samo klanjati propisani farz namaze, da će postiti mjesec Ramazan, odnosno da će se držati samo temelja Islama, pa mu je Allah poslanik Ali se ram kazao, ako ustraji u onome što je obećao, ući će u džennet. Tako da e, trebamo znači bez emocija gledati na ove stvari. Ako imamo osobe koje abdesti i uzeli su Prilikom abdesta, ono što je obaveza da bi njihov abdest, abdest bio ispravan, klanjaju samo propisane farze, ja bi to itekako, da kažemo, dopustio, pustio da ti ljudi tako radi, a oni će, ako Bog da, vremenom, dok ojačaju svoj iman, dok imaju više vremena, početi sigurno i prilikom abdesta prakticirati sve one ostale sunete, a isto tako i za namaz.